Dobar večer, poštovani gledatelji, u još jednom Otvorenom. Kakvu hranu jedemo? Kakva je situacija na tržištu hrane i poljoprivrednih proizvoda? Zašto cijene i dalje rastu? Hoće li početi padati? Zašto su jaja u posljednje dvije godine poskupjela 100%, a cijena svinjetine dosegnula najviše razine u posljednjih 10 godina? Gosti večerašnje emisije Otvoreno su ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Dobro večer. Dobro večer. Savjetnica za poljoprivredu i prehrambenu industriju Zvjezdana Blažić. Dobro večer. Dobro večer. I predsjednik udruge Baby Beef Zvonimir Širjan. Dobro večer. Dobro večer. Ministrice, jesmo li skupi? Pa, mislim, imamo inflaciju koju želimo smanjiti. Želimo se vratiti na onu ciljanu stopu do 2%, to je naša politika. Stoga to je moj odgovor i na vaše pitanje. Cijene naravno određuje tržište, a vlada svojim mjerama nastoji stabilizirati rast cijena, vratiti ga na održivu stopu i isto tako zadržati, odnosno i povećati gospodarski rast. Jesmo li bili skupi ovog ljeta usred turističke sezone? I sam premijer je nedavno rekao, nadam se da će cijene početi padati nakon sezone. Pa jasno da tako velik broj turista i sezona koja se ipak pokazuje rekordnom, da tako jedna velika značajna potražnja može utjecati i na porast cijena. To nam govori ekonomska teorija i to se javlja u tim turističkim mjesecima i u drugim državama. Gospođo Blažić, kako vi gledate na ovo ljeto? Bili ste u našem studiju početkom srpnja, kada smo isto razgovarali o visokim cijenama svega i svačega, sladoleda, pice i sve ono što se može u ljetnim mjesecima naći u trgovini za čime je velika potražnja. Je li to bilo pretjerano? Mislim, vidimo i sad kad pogledamo stanje ovog časa i prošli tjedan kakve su cijene na tržnicama na kontinentu i na obali. Vidimo da na tim obalnim tržnicama su cijene pa i dvostruko više nego što su recimo na tržnici u Zagrebu ili Karlovcu ili Osijeku i tako dalje. Mislim, tako da evidentno ta turistička potražnja je utjecala na rast cijena, naročito na tržnicama, a i u prodavonicama su više cijene. To svi skupa vidimo. Ovo, usluge također jako utječu na inflaciju. Mislim, cijene usluga su baš možda i više utjecali čak ovog časa. Jer mi vidimo da hrana, cijene hrane rastu, ali rastu ipak svaki mjesec po nešto nižim stopama nego što su bili mjesec ranije. Mi bismo mogli reći da ipak inflacija što se tiče cijena hrane usporava. Cijene su 7,8% u kolovozu bile više nego prošlo kolovoza, 22. Tako. To je dosta. Jesu, ali su mjesec ranije bile 10% više u odnosu na srpanj. Mislim, tako da, velim, malo usporava i to smo znali da će se dešavati. To se dešava i u Europu, i u Europi, a i globalno. A što onda možemo očekivati sada, u jesenskim mjesecima? Pa, dalje usporavanje. Mislim, očekuje se da bi... Počele padati cijene? Jesu, cijene su počele padati. Mislim, vidimo i u Evropskoj uniji veliki dio, naročito poljoprivrednih sirovina, je počeo padati. Vidi se sada i kod mliječnih proizvoda, vidi se i kod ulja i masti. Nešto su manje bile cijene, rast cijena bili i voće i povrće u kolovozu. Tako da malo pomalo, sad pogotovo jer ulazimo i u sezonu, tako da vjerujem da zaista možemo očekivati neko usporavanje, ali neki veći pad i povratak na one cijene koje smo imali 20. 21. To je malo teže. Gospodine Širjan, kako vi gledate na cijelu ovu situaciju sa cijenama? Osim, rekao sam, u najavi predsjednik ste udruge Baby Beef, ali i član upravnog odbora Hrvatske poljoprivredne komore. Pa gledajte, ja mislim da našim potrošačima će svima biti bolje, a našim proizvođačima puno teže nego što je bilo u proteklom periodu, jer cijene padaju, pogotovo žitarica, tako da naši ratari će imati velike probleme da spoje kraj s krajem, da pokriju troškove proizvodnje. Sličnu situaciju smo imali cijele prošle godine. Vi ste uvodno rekli da je cijena svinjetine viša nego je bila ikada, ali morate znati da pred godinu i nešto dana je gubitak po svakoj svinji bio možda i 40% od onoga što se potrošilo u odnosu na ono što se moglo dobiti na tržištu. Cijena svinje je tada bila otprilike 7 kuna, a troškovi su bili skoro 11.
Imajući na umu da je taj gubitak sigurno kumuliran kod naših proizvođača, on ni približno neće biti pokriven ove godine sa ovim povećanom cijenom. Mi nismo izdvojeno tržište unutar Europe. Znači, tako je u svim državama. Cijene su naprosto porasle kod svinjetine radi toga jer je puno proizvođača propalo. Na sreću, u Hrvatskoj ih nije toliko propalo koliko u drugim državama Europe, jer smo ipak imali i neke pomoći koje su se davale i ljudi su imali i svoju proizvodnju ratarsku. Nažalost, u ovom momentu ta ratarska proizvodnja nije izvjesna kod mnogih proizvođača jer je zakon o zemljištu dosta će utjecati na fleksibilnost i na otpornost tih gospodarstava na takve nelogičnosti, odnosno padove cijena koji mogu prouzročiti propast. Tako da u narednom periodu ja vidim da potrošači će prolaziti bolje, a proizvođači lošije. Sad ste spomenuli svinjetinu, a što je s junetinom? Pa junetina se drži stabilno, no međutim mi smo isto imali ozbiljne studije kako da dokažemo koliki je gubitak u proizvodnji. Prošle godine je to bio otprilike 3000 kuna po jednom junetu. Jedan dio je ministarstvo nadomjestilo, no međutim dosta veliki dio toga se izgubio. Ove godine ne možemo reći da smo sa povećanjem cijena mi nešto dobili, jer je cijena kukuruze bila iznad višegodišnjeg prosjeka otprilike za 100% veća prošle jeseni u otkupu. Sada dolazi nova berba i nova proizvodnja sa kojom računamo da će se cijene stočne hrane uprosječiti ili možda biti puno prihvatljivije za proizvođače. A što se tiče samog mesa, cijena mesa nama proizvođačima je 15.7. pala. Mm-hmm. Znači, u oči turističke sezone cijena junetine je pala. Zašto? Nisu bili kupci spremni platiti više toliko koliko su bili spremni platiti, recimo, 1.7. 15.7. su plaćali manje. Ministrice, proizvođači nisu baš optimistični. Pa evo, mislim, meni je to, nećete se naljutiti, teško komentirati, nego reći da proizvođači govore slično kao i uvijek. I poljoprivredna proizvodnja nije laka i ona treba imati mjere, podršku i pomoć kao što imaju drugim evropskim zemljama. Hrvatska je pri tome radila i neke druge, dodatne mjere. No isto tako mi imamo odgovornost, zajednička poljoprivredna politika i prema potrošačima. Mi moramo imati sustav kvalitetne hrane po održivim cijenama. I javna sredstva se moraju ulagati i za ruralnu infrastrukturu, i za pomoći proizvođačima, i za rješavanje kriznih situacija, i za podizanje produktivnosti, i za stvaranje hrane u Hrvatskoj koja je prihvatljiva svim potrošačima. Da oni ne osjećaju velike razlike i da taj i da njihovi troškovi u kupnji hrane što budu manji. To su sve naše zadaće i mi ih moramo balansirano izvršavati. Pritome, najviše komuniciramo s proizvođačima, oni su naši najvažniji partneri, od njih sve potiče i tako će biti i dalje. Mi sutra izlazimo s pravilnikom koji najavljuje nove 4 investicijske mjere. Natječaj će slijediti u vrlo kratkom roku iza tog pravilnika. Investicije su najvažnije što se tiče zemljišta. Dobro je što se to pitanje počelo rješavati. Nikad neće biti svatko zadovoljan, ali javni natječaji nemaju alternativu i ja smatram da je dobro da taj proces ide dalje. A kad govorimo o krizama, reagirali smo, reagirat ćemo opet, a pripremamo i nove intervencije na vijeću, jer mi nastojimo zato iskoristiti i domaća sredstva, naša javna sredstva, ali isto tako nastojimo pridobiti partnere u Europskoj uniji kako bi se i ona sredstva koja su nam na raspolaganju tamo kvalitetnije usmjerila prema našim proizvođačima. Mislice, kakva je kvaliteta hrane u Hrvatskoj? Ja mislim da je dobra. Znači, što se tiče monitoringa, inspekcija, sustava izbunjivanja, mi imamo sustav koji je potpun, koji jako dobro funkcionira, mi imamo nacionalne točke, imamo ostale sudionike, imamo mi odgovorne i većinu proizvođača, velik stupanj njihovih samokontrola.
po rezultatima različitih vrsta monitoringa koji se odnosi na mikrobiološku sigurnost i na higijenu hrane, na isto tako otkrivanje prisutnosti nekih drugih tijela, metala ili slično, naši su rezultati svake godine dobro. To su vrlo niski postoci. Kad govorimo isto tako o sustavu brzog uzbunjivanja, možemo primijetiti evo, da to možemo stvarno s pouzdanjem potvrditi da je sustav kvalitete hrane, sustav zdravlja, sustav javnog zdravstva isto tako u Hrvatskoj dobar i pouzdan što se tiče potrošača. Gospođo Blažić, kvaliteta hrane? Pa mi kao sastavni dio jedinstvenog europskog tržišta i gdje primjenjujemo zapravo sve standarde koji su propisani od strane i Europske komisije i sami imamo uvijek dosta visoke standarde koje poštujemo. Vjerujem da zaista je kvaliteta hrane prvo pod stalnim nadzorom, kontrolom, a i proizvođači koji su pogotovo ozbiljni tržni proizvođači, njima je svima jako stalo do toga da drže do svog renomea i da su te kontrole i kod same proizvodnje i na tržištu i u trgovini, pogotovo u prodavaonicama, tu također postoji dosta snažne kontrole. Svima je u interesu da potrošač ne bi slučajno kod njih zatekao proizvod koji nije i bilo zdravstveno, bilo kvalitetom u okviru standarda koji su propisani. Gospodine Širan, ima danas jedna dobra vijest za vas iz udruge Baby Beef. Priznata je 7. oznaka dokazana kvaliteta za juneće meso. Imamo dakle već 6 oznaka. Vaša je 7. Što to znači konkretno za vas, proizvođača? Pa gledajte, to je jedna od dobrih vijesti sigurno. Ja se zahvaljujem ljudima koji su unutar Ministarstva poljoprivrede i unutar udruge i proizvođačke organizacije Baby Beef radili na tome. To je dobra vijest koja će omogućiti našim potrošačima, odnosno našim proizvođačima, da dođu jedni do drugih, da tu dokazanu kvalitetu koju imamo, koju prepoznaje cijeli Mediteran od Bliskog istoka do Italije, Njemačke, gdje sve izvozimo, da ljudi mogu kupiti ono što mi proizvodimo na jasan i opisan i propisan način obilježeno. Naravno, mi smo svi optimisti i mislimo da je to jedan korak koji bi trebao doći do toga da se naprave određene strukturne promjene kod samih naših trgovaca da cijene više ono što prodaju. Jer vi imate u mnogim državama da se nacionalni proizvodi promoviraju kroz lance i restorana i trgovina. Nažalost, to se kod nas ne događa. Zakonodavac ih na to nije obvezao, što smo možda mogli ranijih godina, to bi sad bila iluzija, ali kroz ovakve programe sigurno dokazana kvaliteta bi mogla i trebala naći put od potrošača od proizvođača do potrošača. Ja bih se samo nadovezao na ministricu vezano za našu ovu produktivnost. Mi smo dosta slabi po produktivnosti u odnosu na prosjek u Europi i to ne možemo izmijeniti jedino ako ulažemo više u kapitalne investicije. Nažalost, u kapitalne investicije, ako se usporedimo sa drugim državama, Hrvatska država iz nacionalnog proračuna je predvidjela za sljedeće programsko razdoblje samo 24% dodatak nacionalni na europski, dok je recimo jedna Češka ima 167%, Bugarska 130%, Slovenija 110% i očekivati da tu našu slabu produktivnost i slabu vrijednost našeg poljoprivrednog gospodarstva ne možemo bez kapitalnog ulaganja. Ja pozivam i predlažem da se svakako razmisli u ovom programskom razdoblju koje je već krenulo, da se ta sredstva povećaju i da se omogući hrvatskim proizvođačima da stanu na noge. Mi smo samo jedno programsko razdoblje Europskoj uniji. Ove sve države koje sam nabrojio, one su 2, 3 ili čak 4 programska razdoblja bila u Europskoj uniji gdje su one kapitalno podigli svoje proizvođače da mogu, da imaju novu opremu, da imaju nove objekte, da imaju uhodane
lance. Nama treba pomoći da se udružimo. Mi to sami jednostavno nismo uspjeli u cijelo vrijeme do sada napraviti. Možda je ova dokazana kvaliteta jedan dobar put za to. Jel je, ministrica? Dakle, dokazana kvaliteta je sigurno dobar put. To je prvi takav nacionalni sustav kvalitete hrane koji je odobren, notificiran od strane Europske komisije. On podrazumijeva rad od strane proizvođača, od onih koji podnose zahtjev na specifikaciji, na dokazivanju svojstava o kojima govore, nacionalni sustav priznavanja i zatim opet potvrdu. Prvo se dakle odobrio cijeli nacionalni sustav, a nakon toga svaka specifikacija odvojeno koja se podnosi se isto tako odobrava najprije na nacionalnom nivou, a zatim na evropskom. Ako oznaka govori dokazana kvaliteta Hrvatska, onda to govori našim proizvođačima da je taj proizvod stvoren od početka do kraja u cijelosti u Hrvatskoj. Od hrvatske sirovine i u Hrvatskoj. Kada govorimo o mesu, recimo, onda ako proizvod nosi oznaku dokazana kvaliteta Hrvatska, onda je to proizvod od životinje koja je rođena u Hrvatskoj, koja je uzgojena u Hrvatskoj, jela hrvatsku hranu i koja je u Hrvatskoj pripremljena za tržištu. Ako nema riječ Hrvatske, nego dokazana kvaliteta, riječ je o kvalitetnom proizvodu koji udovoljava specifikaciju, ali koji je uzgojen i pripremljen za tržište u Hrvatskoj. To je dobro za proizvođače, to je dobro za potrošače, to nas povezuje jedan nacionalni sustav kvalitete, smanjuje emisije, smanjuje transporte, približava proizvodi. Mi ćemo uložiti dodatno trud u promociju, a veseli nas sve veći interes proizvođača. Kao što ste rekli, ovo je sedma oznaka. Kapitalne investicije? Što se tiče kapitalnih investicija, meni nisu poznate ove brojke drugih zemalja, baš sa tolikim ulozima, pa ćemo to pogledati. Ja ću reći da je ovo prva vlada koja je povećala nacionalni udio sufinanciranja za 103,5 milijuna eura. Pritom ulaže i u brojne nacionalne mjere, reagira na krize i značajan dio svojih sredstava koristi za ruralni razvoj, pa u svemu tome i za investicije. Mnoge zemlje ulažu u strateški plan, ali isto tako nastoje povećati svoja izravna plaća. Mi možemo pregledati koliki dio smo mi planirali za investicije, a koliko druge države. A kao što sam rekla, sutra izlazi pravilnik koji će predvidjeti dva natječaja po 60 milijuna eura za ulaganja u primarnu poljoprivrednu proizvodnju za investicije. Jedan natječaj koji podrazumijeva za sada 15 milijuna eura za male, za razvoj i početak start-upove, za mala poljoprivredna gospodarstva. Natječaj od 10 milijuna eura za obnovljive izvore energije i jednako tako za diverzifikaciju, za razvoj ovih nepoljoprivrednih djelatnosti u ruralnom prostoru. Vratimo se malo na 150 milijuna eura do nove godine. Vratimo se malo na cijene proizvoda. Gospođo Blažić, zašto su jaja u dvije godine poskupjela gotovo 100%? Mislim, uvijek je stvar cijene koje, znači inputi koji ulaze u samu proizvodnju. Zadnjih dvije godine mi smo svjedočili da su naglo narasle cijene stočne hrane. Posljedica toga raste cijena žitarica, znači i pšenice, kukuruza, stočne hrane općenito. Kod proizvođača jaja je jako prisutan trošak energenata, jer to su prostori koji se i griju i hlade. Vrlo visoka su ulaganja u tu proizvodnju jaja zbog toga što Europska unija tu ima zaista vrlo visoke standarde. Sve više i više tih životinja mora živjeti na nekakvim posebnim vrstama kaveza. Sve više se cijeni podni uzgoj koji je ili organski. Znači, tu zaista zahtjeva jako puno ulaganja. Sve to dovelo je i do rasta cijena. One sada zadnjih u odnosu na kraj prošle godine zapravo cijene jaja više nisu rasle, ali su narasle nekih 38% u odnosu na isto razdoblje prošle godine i tih 100% u odnosu na 21. Znači, mi vidimo 21. kad je snažan rast žitarica bio, znači i te stočne hrane, došlo je i počelo je tada rast zapravo cijene svih stočarskih proizvoda. A evo, jaja su baš. I naravno, tu je i to pitanje ponude i potražnje. Kod nas se je potražnja jaja raste i u cijeloj Europi. I mi smo tu samodostatni uglavnom, osim u vrijeme turističke sezone, kad ta potrošnja naglo naraste. Što onda? Uvozimo. Tada uvozimo.
koji su drugu. Mislim, mi u stočarskim proizvodima naša samodostatnost je relativno niska. Je li to zabrinjavajuće, ministrice? 60-70%. Je li to zabrinjavajuće? Kad govorimo o jajima. Gledajte, mislim, vi ste sad kao to, kao jedan proizvod, mi kad pogledamo kretanje proizvodnje jaja... Pitaću smo imali jaja, još takvih proizvoda, dakle... Ma ima, naravno. Koji su isto tako porasli 100%. Što se tiče proizvodnje jaja, mi smo tu gotovo na 100%. Između 90 i 100, ovisno o godini, ovisno o tome da li netko od većih proizvođača raste ili ne raste, ali mi smo tu između 90 i 100% i što se tiče samodostatnosti, sigurnosti opskrbe, iako je opskrba da funkcionira jedinstveno europsko tržište, a Europa je neto izvozni hrane, uvijek sigurna, ali ako ćemo to gledati uže, Hrvatska što se tiče jaja, nisu jaja problem. Nisu. Koje su još neke namirnice koje su tako skočile? Pa, mislim, jako je bilo, u jednom momentu su najviše bile baš pogođene ono cijene što se tiče svih proizvoda koji su bili na bazi žitarica. Mislim, ovog časa mogli bismo reći mliječni proizvodi da značajno padaju. Nikad nisu jako rasle cijene voća. Nešto je u ovo ljeto naraslo značajno cijene povrća. To je opet bilo sezonski. Bile su ulja 21. strašno rast cijena, a da bi sad one godinu dana pada. Mislim, tako da jako su velike razlike. Kako god pogledate, da koji god me proizvod pitate, u jednom momentu je strašno narasla cijena piletine, pa u nekom momentu su rasle cijene sireva. Sad su počele cijene sireva snažno padati. Mislim, tako da jako se mijenja i ovisi o tome kakva je situacija na evropskom, uglavnom na evropskom tržištu, ali utječe na nas. Očekujete da će neka namirnica u sljedećem razdoblju rasti? Cijene da će rasti. Pa evo, ono što sad vidimo da je šećer, evo, na globalno šećer počeo dosta snažno rasti cijene šećera. Mi još to na našem tržištu ne vidimo. Gospodine Širan, kakva je situacija u svinjogojstvu? Ja ću vam se samo dotaknuti jaja malo. Dobro. Ja kao dječak koji je živio na selu, da bi kupili sladoled dok je išao sladoledar po selu, mi smo trebali za jednu kuglicu sladoleda dati jedno, samo nekad dva jaja. Vi sada morate i ova skupa jaja dati za kuglicu sladoleda i 7 komada. Gotovo ako je 3 eura. A ako je 3 eura, onda morate dati i 10 jaja. Ja mislim da su ta jaja još uvijek jeftina. Da je jedan paket od 10 ili 12 jaja, zavisi kako je pakiran, još uvijek manje od jednog sata rada u Republici Hrvatskoj. I mislim da to ne trebamo se... Dugo su jaja bila podcijenjena, isto kao što je to bila i svinjetina. Znači, mi ako gledamo svinjetinu, pred 30 godina, 95. 6. ste imali istu cijenu svinjskog mesa kako imate i danas, i očekivati da bude uz rast svih mogućih troškova koji tu proizvodnju stiskaju, da budemo očekivali da ta cijena može biti zauvijek ista, ne može. Ministrice, kakvo je stanje poljoprivrednih površina? Evo, imali smo i suše i poplave. Pa, prvo ćemo reći da u odnosu na prošlu godinu imamo neki 10.000 hektara više u ARKOD-u prijavljenih. Znači, površine nisu pale unatoč brojnim neprilikama koje se spomenju. Bilo kad govorimo o depopulaciji ruralnog područja, starijoj radnoj snazi, odnosno starijoj strukturi poljoprivrednika ili kad govorimo o nepogode. Poljoprivredne površine, njihovo korištenje nije palo. Što se tiče nepogoda, one su doista naštetile hrvatskoj poljoprivredi. Hrvatskoj poljoprivredi su naštetili isto tako i velike oscilacije u cijenama. To je sigurno utjecalo i na inpute koji su se koristili. Na stabilnost hrvatskoj poljoprivredi su također naštetile i elementarne nepogode. Mi smo reagirali promptno sa najavom programa pomoći, sa usvajanjem na vladi. Morali smo čekati unose šteta u registar. Isto tako smo ovih dana najavili da ćemo takva sredstva povećati, jer to situacija doista zahtjeva. Mi ćemo nastaviti tim poljoprivrednicima pomoći na sličan način kao što smo im pomogli 2021. godine, 2020. I ova će im vlada nastaviti slati poruku: vi proizvodite, mi ćemo učiniti sve što možemo da na različite načine ublažimo gubitke. Mi ne možemo vratiti proizvode
ako ih nema, ali možemo ublažiti gubitke obnovom, investicijskom obnovom, nadoknadom prihoda i sufinanciranje osiguranja ili sutra ako svi zajedno se odlučimo na osnivanje uzajamnih fondova. Gdje je najkritičnije u ovom trenutku? Gdje je najkritičnije u ovom trenutku? U kojem sektoru? Pa u svakom slučaju ćemo spomenuti i regiju i sektor. Uh-huh. Dakle, sektor svinjogojstva je naravno pogođen s obzirom da imamo epidemiju afričke svinjske kuge u Hrvatskoj. Kad se bolest pojavi, onda je to uvijek epidemija. I on je pogodio i regiju koja je jako stradala od elementarnih nepogoda. Ta će regija, ta će županija, Vukovarsko-srijemska županija i svi ostali koji, ako nažalost budu tako što trebali, imati punu pomoć. Najprije smo donijeli programe koje se odnose na direktne nadoknade šteta, donijeli smo programe potpora malih vrijednosti. Isto tako smo se, evo, svi zajedno smo predano radili kako bismo ishodili određena izuzeća da bi lanac opskrbe ipak funkcionirao na način na koji je to moguće. Vrlo predano radi nacionalni veterinarski sustav, Državni inspektorat Republike Hrvatske, ovlašteni veterinari, naša uprava. Sad, nakon direktnih mjera pomoći, mi radimo isto tako na jedan program oporavka za tu županiju. No, ako govorimo generalno o osjetljivim sektorima u Hrvatskoj, moja je poruka tu uvijek jasna. Svaka je poljoprivredna proizvodnja vrijedna, treba ljude poticati na poduzetništvo, a najosjetljivije što se tiče potrebe angažiranja javnih sredstava jesu voće, povrće, mlijeko i svinjogojski sektor, domaći sektor. Gospodine Širjan, rekli ste 15.7. da je bila niska cijena junetine, sada ste dobili oznaku dokazana kvaliteta. Hoće li sad ta cijena rasti? Pa neće rasti. Neće rasti, ali vi ste pitali koji sektor je u poteškoćama. To je poljoprivreda. Ako gledamo da smo imali 1,2 milijarde eura uvoza više hrane nego 2022. nego 2021. To je jasan pokazatelj da hrvatski proizvođači stagniraju ili jednostavno se gube. Njih sve manje ima. To su pokazatelji, svi brojevi su tu dosta jasni. Danas proizvođača ima sve manje. Nama sigurno treba jedan iskorak da mi budemo otporniji na sva ovakva događanja, kao što su to zarazne bolesti, kao što su to elementarne nepogode, da se nas kapitalno pomogne da možemo funkcionirati i u vrijeme loših godina. Jer postoje dobre i loše godine. Sada smo imali u poljoprivredi, ako bi gledali iz kuta stočarstva, dvije vrlo, vrlo loše godine. Ako bi gledali iz kuta ratarstva, jako dobre godine. Ova godina za ratara je sigurno jako, jako teška. Jako, jako teška. Visina inputa koji su bili u proizvodnji prošle jeseni i u ovo proljeće su bili sigurno najveći od osnutka Hrvatske države, a cijene su u jednostavno slobodnom padu. Vrlo malo žitarica se može prodati po nekakvim korektnim cijenama. Da li je to utjecaj ukrajinske krize, da li je to globalno mešetarenje, uglavnom ratari su u dosta teškoj situaciji. Ministrice? Pa ja moram nešto reći vezano za vanjsko-trgovinsku bilancu. Uh-huh. Najprije, rastao je uvoz, ali rastao je izvoz. Poljoprivreda, šumarstvo i ribarstvo kao sektor su u suficitu. To ljudi ne znaju. Oni su pokrivenost uvoza izvozom u poljoprivredi, šumarstvu i ribarstvu je 130%. Ono što je u deficitu i što na čemu trebamo raditi, jer je to državni interes da taj deficit smanjimo, jest bilanca u sektoru proizvodnje hrane, pića i duhana. Ali nitko ne govori činjenicu da je ta bilanca i ta pokrivenost bolja nego što je hrvatski prosjek i da jest izvoz rastao 28% ili otprilike toliko u odnosu na godinu prije u 22. Uvoz, oprostite, ali izvoz preko 25%. I da je to bio, a imali smo inflaciju, dakle mora rasti brže veća veličina, to je uvoz. I to je struktura koja je bolja nego u odnosu na većinu drugih grana. To treba reći. Gospođo Blažić, što nas onda čeka ove jeseni i zime? Pa mislim, ova godina je zaista za sve poljoprivrednike. Ja mislim da nema sektora za koji bi sad moglo se reći da će taj sektor ove godine procvasti i da će imati bolje rezultate nego što su. Zaista su bili klimatski uvjeti vrlo teški i tržišni uvjeti su dosta teški.
Ono što je sigurno, mi ovdje sad uspoređujemo vrijednosti. Mislim, obzirom na taj silni rast cijena, vrlo je teško uopće nekakvu vrijednost i proizvodnje i uvoza i izvoza komparirati. Svaki proizvod je drugačiji. Ali ono što je, što mi vidimo, mi uglavnom u svim količinama, u količinama proizvodnje, mi imamo određeni pad kroz godine. Bez obzira se to radi o voću, o proizvodnji mesa, o proizvodnji mlijeka, mislim, ono što mi kontinuirano imamo, što ste vi pitali, kao najugroženiji sektor je sektor proizvodnje mlijeka. I tu zaista mislim da tu i ministarstvo pokušava i vidi i daju se određene pomoći, ali mi nismo uspjeli zaustaviti pad proizvodnje mlijeka, pad broja farmi koje se uopće bave mliječnim kravama, pad sami broja krava, mi imamo tu u tom sektoru najveći problem. I on je kontinuiran. Ovo sve drugo se onako kako koje godine dešava oko nas, a ne toliko u samoj hrvatskoj poljoprivredi. I tu ćemo morati završiti. Vrijeme za večerašnje Otvoreno je isteklo. Hvala vam na dolasku. Razgovarali smo dakle i o kvaliteti i o cijeni hrane u Hrvatskoj. Hoće li porasti ili padati. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Gledajte nas ponovno u ponedjeljak u 22:10. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.